Para jedriličari iz cijelog svijeta okupili su se u Višnjici nedaleko Lepoglave na svjetskom kupu u preciznom slijetanju para jedrilicom. Svjetski kup sastoji se od nekoliko natjecanja tijekom godine. Osim u Hrvatskoj, ove godine će se održati u Maleziji, Austriji, Bosni i Hercegovini. Po završetku svih natjecanja bodovi se zbrajaju i tako se dobije ukupni pobjednik. Za organizaciju kupa u Višnjici bio je zadužen klub padobranskog letenja Let iz Ivanca uz potporu klubova Krilo iz Zagreba i Kolibri iz Cvetlina. Pa za ovu organizaciju trebalo je proći prilikom raspisa kod svjetske organizacije, ali trebalo je stvoriti preduvjete da bi mogli ovdje imati takvu razinu natjecanja. Tu mislim na poletišta i sletišta, ali današnje vrijeme potrebna je i potpora. Evo, mi smo, zahvaljujući gradu Lepoglavi i Varaždinskoj županiji, onda konkurirali za svjetski kup i dobili ga. Prije svega, tu je sigurno jedan dugogodišnji rad i organizacija. Mi smo počeli prije 15. godine, sad točno 15 godina, kad smo počeli sa letenjem. 13 godina klub postoji, a sad je 11. godina samih organizacija natjecanja. A počeli smo s onim najjednostavnijim natjecanjima, nekog okupljenja, tipa okupljenja, nakon toga Hrvatske lige, pa državne prvenstva. Imali smo bezbroj stvarno natjecanja i u preletima, ovo je natjecanje u preciznom slijetanju, znači imamo dvije vrste natjecanja, dvije discipline, to je precizno slijetanje i preleti. Ovo danas je precizno slijetanje, znači pilot polijeće na brdu, ispušta se u centar koji je ovdje iza mene označen i tko bliže u nekoliko serija, odnosno u svjetskom kupu je minimalno jedna serija dovoljna, a šest ih je maksimalno koje su dva dana održe. Ovo nije bilo prvo okupljenje para jedriličara u Višnjici. Naime, na ovom prostoru bilo je održano i svjetsko prvenstvo, a nedavno je održano i otvoreno prvenstvo Hrvatske. Prošle godine smo bili domaćini svjetskog prvenstva, što je bilo nama iznimna čast. Zato smo radili jako dugo, 5 godina lobirali da bi uspjeli dobiti svjetsko prvenstvo, održali. I ovo je samo jedan nastavak svih onih natjecanja koje smo do sad odradili. Želimo da svake godine održimo bar neko natjecanje međunarodnog tipa kako bi se ovaj sport i promocija ovog našeg kraja nastavila u svijetu. Vremenske prilike bitan su faktor ovog sporta kojeg pozorno prate svi para jedriličari. Kako prijašnjih dana vrijeme nije bilo naklonjeno organizatorima, umjesto najavljenih 80-ak okupilo se 32 para jedriličara iz svih krajeva svijeta. Letilo se sa sjevernog starta na Ravnoj gori sa slijetanjem na sletištu u Višnjici. Mi smo očekivali puno više ljudi, međutim evo vrijeme je dosta loše, prognoza je bila dosta loša i tada onda natjecatelji baš s dalekih putova ne kreću da bi došli samo vidjeti kraj, nego da bi odletili. Nažalost, evo, vrijeme nam opet pokvarilo malo sam taj doživljaj, ali imamo 35 pilota iz Velike Britanije, Japana, Slovenije, Hrvatske, Nizozemske. 28-godišnji Jaka Gorenc iz Slovenije ljubav prema letenju naslijedio je od oca, a nedavno se iz Turske vratio s titulom europskog prvaka. Uvijek se rado vraća u Višnjicu, odakle nosi samo lijepe uspomene i vrhunske rezultate. Pošto sam tu više puta pobjedio, ovdje mi je super. Uslovi su super za dobro letenje. Imaju dobre takmičenje ovdje. Znači, radi se vraćamo tu. Letenje para jedrilicom nije nimalo lagan sport. Za letenje i spuštanje para jedrilicom potreban je vjetar, gravitacija, ali i mišićna masa pojedinca. Uz to potrebno je školovanje ili obuka od strane kvalificiranih instruktora. Prije svega potrebna je dobra volja. Nakon toga, kao i za druge stvari, potrebna je određena obuka ili trening. I nakon toga treba i određene količine novaca, ali i vremena da bi moglo se uživati u tom sportu. U tom sportu stvarno se da uživati, ali treba poštivati određena pravila i onda nema nikakvih problema, jer samo letači znaju zašto ptičice cvrkuću. To je sport koji ovisi sve greške, sve pravi sam ili uspjehe. A ja imam jedan moto, priroda ti je najbolji saveznik i najgori prijatelj. Leti samo tad kad je za letenje, a ne kad nije za letenje. Nakon ukupno 6 letova u pojedinačnoj kategoriji, titulu najboljeg poni Peračić iz Slovenije, dok su drugo i treće zauzeli sin i otac Gorenc. Naš najbolji para jedriličar s osvojenim 8. mjestom bio je Izidor Maltarić. Što se tiče poretka u ekipnoj konkurenciji, od domaćih ekipa najbolje su se plasirali piloti kluba Kolibri iz Cvetlina, koji su osvojili 4. mjesto.